Dobrodošli u školu turskog jezika. Najbrži, najlakši i najzabavniji način za učenje turskog jezika. U prošloj lekciji naučili smo kako se zahvaliti ljudima riječju teşekkürler. U ovoj lekciji ćemo naučiti neke od najčešće korištenih riječi za pozdrave u turskom jeziku. Hazır mısınız? Jeste li spremni? Hadi, başlayalım o zaman. Ajde, počnemo onda. Najčešće korišten izraz za neformalan pozdrav je selam. Selam. Selam znači zdravo ili čao. Ovaj pozdrav je jako običan i stoga bismo ga trebali koristiti samo kada pozdravljamo prijatelje ili članove porodice. Ako pozdravljate nekoga koga ne poznajete, trebali biste koristiti formalniji pozdrav. Merhaba. Merhaba. Merhaba znači zdravo. Ako želite pozdrav učiniti još malo formalnijim, recite iyi günler. İyi günler. Dobar dan. Ovaj pozdrav zapravo možete koristiti cijeli dan, od jutra do večeri. Dobro večer se na turskom jeziku kaže iyi akşamlar. İyi akşamlar. Na odlasku u neformalnom govoru Turci koriste pozdrav güle güle. Güle güle. Güle güle znači doviđenja. U turskom jeziku imamo i izraz koji znači nadam se da ćemo se opet vidjeti, a koji se može upotrebljavati i u formalnim i u neformalnim konverzacijama. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sada znamo kako se možemo pozdravljati na različite načine u turskom jeziku. Kada sretnemo starije ljude ili nekoga koga ne poznajemo, reći ćemo mu merhaba. Kada sretnemo prijatelje ili člana porodice, reći ćemo selam. Kada pozdravljamo ljude od jutra do poslijepodneva, reći ćemo iyi günler. Kada pozdravljamo ljude uvečer, reći ćemo im iyi akşamlar. U neformalnoj situaciji, na odlasku, reći ćemo güle güle. Kada odlazimo, bilo to u formalnoj ili neformalnoj situaciji, možemo reći görüşmek üzere. Jednostavno, zar ne? Vrijeme je za poneki savjet. Ako ne možete zapamtiti kako na turskom reći doviđenja, možete reći samo bye bye. Ovaj pozdrav je jako uobičajen u svim jezicima, pa će vas tako i u Turskoj svi razumjeti. Naredni put ćemo naučiti značenje fraze konuşabiliyor musun? Znate li je već? Do sljedeće emisije, görüşmek üzere!